je sjajan, izazovan, nacionalni znanstveno-edukacijski zabavni centar će biti namijenjen svim posjetiteljima iz čitave Hrvatske. Mi tu sa Ministarstvom znanosti i obrazovanja radimo priču zapravo za terensku nastavu, znači tu moraju učenici iz čitave Hrvatske im biti omogućene da dođeju ovdje na ovakav prostor, jer Hrvatska je jedina zemlja u EU koja nema svoj znanstveno-edukacijski centar. Mi smo još dodali ovo zabavnu upravo zbog toga da djeci na jedan primjereni način, na neki način dočaramo znanost i približimo znanost i da se u krajnjoj liniji netko od njih i sa tim u budućnosti i bavi. Mi smo čitavo vrijeme u suradnji sa institutom Ruđer Bošković, sa znanstvenim centrom u Amsterdamu, sa znanstvenim centrom u Varšavi. Ovo je vrlo zahtjevno što se tiče i samog projektiranja i izvođenja radova i sam koncept je vrlo zahtjevan, ali vjerujem da smo napravili odličan posao. Sljedeći tjedan izlazi van na javno savjetovanje već tender za natječaj i nakon toga slijedi otvoreni postupak javne nabave. On je vani 35 dana. Očekujemo da negdje nam treba 40 do 50 dana da napravimo pregled i ocjenu i ja vjerujem da ćemo u 6. mjesecu ovdje već imati ponovno gradilište u onom pravom smislu riječi.